Dobro, ja sve pozdravljam. Dakle, sad smo na našem presu jednom da se očitovalo na situaciji u gradskom vijeću, kao politička stranka, jasno, a dijelom i zbog toga da bi se osvrnuli na sve češće i neutemeljene optužbe koje dolaze od strane najveće opozicijske stranke, HDZ-a. Dakle, što se tiče situacije u gradskom vijeću, stav je SDP-a da mi u prvom redu nismo zadovoljni rad gradskog vijeća, ali sa druge strane držimo također da bi ovoga momenta nekakvi novi izbor bili kontraproduktivni. Vidimo i na primjeru Vukovara da se u principu slika unutar gradskog vijeća nije promijenila nijansu na ovim ponovljenim izborima. Dakle, moramo se svi zajedno potruditi da iznađemo nekakav politički put kako da riješimo nastale probleme gradskog vijeća. Pri tom još jednom naglašavam, SDP nije ni sa kim u koaliciji osim sa HNS-om. Dakle, gdje je naš koalicijski partner, jest HNS. Sve ostalo je otvoreno priča. Ne mogu, a da se pri tom ne osvrne i na kolege iz HDZ-a koji uporno obstruiraju rad gradskog vijeća, ne uključujući svoje ljude u odbore, koji su formirani pri gradskom vijeću i na kraju krajeva i napuštajući same sjednice gradskog vijeća, što je njihovo demokratsko pravo. Međutim, pitanje kako se ono odražava na sve građane Šibenika. Dakle, pri tome također držimo da nije dobro da se sazivaju nekakve urgentne sjednice, izvanredne sjednice, a nije dobar ni prevelik broj tematskih sjednica, jer se toga u principu pati rad gradske uprave, ne uspio ne redovne doći na red. Dakle, mislimo da je potrebna konsolidacija unutar kompletnog gradskog vijeća, ali kažem, pri tome i HDZ morate kazati da mu je stalo do odgovornosti prema svojim biračima, odnosno prema državima ovoga grada. E sad, obzirom da se u zadnje vrijeme podigla ruka poprilično oko osnovne škole Meteriza, jer vidim danas je dio toga u tiskovinama, ja sam dužan reći da osnovni ugovor za školu na Meterizama iznosi 22.900.000 kuna. Dakle, pričamo samo o školi u trojednoj dvorani. Ono što je bilo nužno napravljeno je u dogovoru sa resornim ministarstvom i dogovoreno, a to je iznos od 3.792.658,55 lipa, koji je bio potreban za uređenje okoliša u neposrednoj blizini škole. Po svim dokumentima koje smo spremni staviti na uvid javnosti i katoličkog uprava, ti radovi su bili neophodni da bi se škola priključila na infrastrukturu i da bi uopće po završetku radova mogla dobiti uporabnu dozvolu. Čuo sam jučer i da se spominje nekakvo željezo koje u aneksu ugovora, mislim sa 5.40, se povećalo na 6.5 kuna ili tako nešto. Pa evo malo za usporedbu što naši građani kao porezni obveznici plaćaju na tehničkoj školi, pa možete to i kopirati. To je željezo koje je 10.5 kuna, isto tako. Pa sad, također ću iskoristiti ovu prigodu da bi otklonili sve nejasnoće. I evo, kao politička opcija, mi pozivamo i državno odvjetništvo i policiju da izvole utvrditi što je na osnovnoj školi Meteriza istina. To im je posao, neka dođu, neka utvrdi. Pa da napokon vidimo tko je tko u toj priči.
što se tiče ceste Podi Dubrava, odgovorno tvrdim, mi smo našli zahtjev za osiguranje dokaza za izvlaštenje u ledici jednog od pročelnika u momentu kad smo preuzeli odgovornost za grad. 1. prosinca 2009. O, tu je dokument isto, smo zatražili izvlaštenja jer je taj projekt stajao. 2009. godine u prosincu na poziv gospodina župana Pauka, gradonačelnik, tadašnji pročelnik Zvonimir Daninović, moja malenkost, gospodin Ante Parat, smo sjeli u županovoj kancelariji gdje je nama priopćeno kao gradskoj upravi da županija i županijska uprava za ceste nemaju novca za taj projekt. Neću ulaziti u prethodne usmene dogovore, jer sam ozbiljan čovjek koji su imali sa prethodnom gradskom vlašću, a on je otprilike glasio, vi pomozite u otkupu zemljišta, a mi ćemo onda sagraditi cestu, to je cijena nekakvih 2 milijuna kuna. Tad je dogovoreno na tom sastanku, obzirom da je županija rekla da ona nema novca za projekte u Šibeniku, onda smo se mi ponudili da ćemo sufinancirati otkup zemljišta sa 50% i samu gradnju ceste sa 25%. Odnosno, to je bio njihov zahtjev. Dakle, da prevedemo to u brojke, to znači otprilike sljedeće. Da su građani grada Šibenika preko gradske uprave do sad u taj projekt investirali negdje oko 2 milijuna kuna sa naslova otkupa zemljišta, sa naslova osiguranja geodezijskih, odnosno geodetskih poslova i parcelacijskih elaborata i što je već išlo. I plus moramo još osigurati negdje 1.700.000 kuna za samo izvođenje radova. Da bi na kraju tu cestu, kad se potpuno završi, predali na upravljanje županijskoj upravi za cestu. Što se tiče stavke u proračunu, ona doista jest negdje oko 600.000 kuna, međutim radi se o čistoj grešci propustu i ta greška će biti ispravljena na prvoj sjednici redovnog gradskog vijeća. Dakle, debalansirat će se proračun, zato svi da je donesen zakon o fiskalnoj odgovornosti, nitko neće potpisati prije toga nikakav ugovor, rebalansirat će se ta stavka i moći ćemo normalno potpisati ugovor. Želim naglasiti da i SDP kao politička stranka je govorio i prije o neophodnosti TCS. U momentu kad smo se susreli sa problemom da županija nema novaca, a obnašali smo već vlast u gradu, pristali smo na sve uvjete koje je tražila županija. Prava istina o toj cesti je da u principu da je HDZ preko svojih struktura cijelo vrijeme počeo njenu izvođenju. Također ne mogu, a da ne povučem paralelu sa rekonstrukcijom ceste od Srimena magistrale. Kako bi rekla neke moji kolege iz HDZ-a, ja taj projekt pozdravljam i pozdravljam ga doista jer on utječe na sigurnost prometa i nije uopće spora sa te strane. Ali ću vam samo ponoviti što je rečeno svojedobno, odnosno što je izgovorio gospodin Ante Parat na otvaranju radova na toj cesti. Rekonstrukcija dionice ceste od Jadranske magistrale do Srime, duga 2,2 km, bit će gotova idući 15 do 20 dana, kada je to Ante Parat, ravnatelj županijske uprave za ceste, koja sa 1,5 milijun kuna u cijelosti financira te radove. Toliko o odnosu i o tom da smo svi jednaki. E pa nismo baš svi jednaki. Grad Šibenik nije jednak, vidjelo se i na projektu i Navisa, da grad Šibenik nije jednak. Dok naša premijerka Snjeguljica uokolo obećava svojim patuljcima što god žele, dotle grad Šibenik nije jednak. Mi smo ispoštovali sve što je traženo za Inavis, od prve do zadnje. Na kraju smo dobili takav ugovor da praktički mi gospodarimo sa tim objektom sljedećih 20 godina, ali uz jedan vrlo bitan uvjet.
dakle nije prepušten u vlasništvo grada Šibenika, već moramo za svaki potez na toj zgradi u idućih 20 godina prvo pitati vladu Republike Hrvatske. Mislim da je to nonsens. Sa druge strane, u Virovitici su prepušteni objekti 400.000 metara kvadratnih zemljišta. Ja vjerujem čak bez ikakvih projekata. Ne mogu to uvidjeti, vjerujem bez ikakvih projekata. Jer je tamo gradonačelnik Kijel, odnosno gospodin bivši ministar Kijel. Također, ovom prilikom ću zatražiti ispriku od gospodina iz HDZ-a koji su napadali projekt tvrđave Svetog Mihovila na način da je raspisan jedan javni natječaj, a da nije nikada poništen i da je raspisan onda drugi. Mada ni tad nisam vidio neki veliki problem u tome, ne ulazeć u pravnu proceduru, jer po tom natječaju koji je bio raspisan, nikad nije plaćena ni jedna kuna. Dakle, jasno je da se on nije realizirao. Evo, ja sad imam tu ispred sebe odluku o poništenju nadmetanja koja je datirana 9. lipnja 2010. godine, ono što određena gospoda nisu mogli naći na internetu. Pa ću ih zamoliti zbog toga, eto, javnu ispriku. Zbog tendencioznih optuživanja.